da. Pretpostavljam da ste sinoć gledali Eurozonu. Gledao sam nastup Letrija, da. Kako su vaše prognoze za finale i kako vam se općenito dopada da vidimo nastup? Pa komentar na kako mi se dopada, reću samo šće. A što se tiče želja i prognoza, ne mogu prognozirati, mislim da osim kvalitete umjetničke izvedbe, da na Euroviziji i neke druge stvari možda diktiraju rezultat. Ja im želim sve najbolje, vjerujem da će postići dobar rezultat, a najviše bih volio jasno da pobijedim. Hvala lijepo. Hvala. Hvala.